slikarstvo je tu odjedno, cijelo i svo. To je rekao Tartalja. Nijedna druga umjetnost se ne može percipirati odjednom samo slikarstvo. Odjednom. Muzika u vremenu. Književnost u vremenu. Instalacija u racionalnom odgonetanju. Isto u nekakvom vremenu. Ali ovaj, film u vremenu. Ali slikarstvo odjednom percipirate cijelo. Eto, ja sam rođen u Zagrebu, u Gundulićevoj ulici broj 8. 1927. godine, u 11. mjesecu, 29.11. Bila je, kažu roditelji, vrlo velika zima u Zagrebu, vrlo teška i jaka zima. Rođen sam kao blizanac, rodio sam se ja i moja sestra. Bili smo vrlo mali, imali smo jedva kilu i pol, sestra još manje, ja mrvicu više. Ovo je jedna fotografija Đuro i Đurđica, to sam ja i moja sestra blizanka. Fotografija sa prve priče, imali smo vjerojatno, ne znam, desetak godina ili u pučkoj školi. Rođen sam u jednoj pristojnoj građanskoj familiji, otac je bio pravnik, majka je bila modistica, tako se to onda zvalo, kitničarka, mislim da se to danas kaže, ali više toga zanata i nema. Ona je pravila šešire za gospođe u Zagrebu, jeli. Ja sam vrlo rano otkrio ovaj, u pučkoj školi, jeli, u osnovnoj školi, da mi ide to risanje, jeli, pa su me tamo odmah nekako svi kolege i učitelj tretirali kao dečka koji najbolje riše u razredu. Jeli. Kad je u meni sazrela odluka da idem na akademiju i da idem polagati prijavni ispit, onda se obiteljski savjet sastavi, neke tete su došli i tako, i onda su rekli, Đura, od čega ćeš ti živjeti? Jeli? Ja sam rekao, nije važno od čega živjeti, ja hoću slikati, hoću ići na akademiju. Naravno, to su prvi dani u 45. 6. bili su jako teški, nismo imali više ni stana, bili smo u jednoj sobi, nismo već bili odrasla djeca, svi smo bili zajedno, moja sestra se već bila udala i dobila je kćer i ta kćer je došla jer se i ona rasla i došla u tu istu sobu. Ja sam već bio na akademiji, jeli, ali svejedno nam je bilo jako veselo i jako lijepo, jeli, u toj jednoj jedinoj sobi, da, eto. Teški dani su bili, da, početkom. Te nove države. Jeli. A sama akademija je jeli, bila jedno zanimljivo. Ja bi se, kad govorimo o akademiji, ja se sjećam ovaj profesora. Najvažniji, najznačajniji jeli, utjecaj na mene su učinila dva profesora. To je Antun Mezdić i to je Marino Tartalja. Jeli. Mezdić je imao jednu metodu izuzetno sugestivnu. Jeli. On je direktno, prisno razgovarao sa studentom i na neki čudni način je imao veliku sposobnost da čovjeka oduševi za posao. Jeli. A zapravo je podloga bila ipak Sezan i recimo malo Junek i tako dalje. A drugi profesor je bio Marino Tartalja, sasvim suprotan. On je bio jedan strogi duh, vrlo fin, prekrasan čovjek, koji je tražio isključivu poslušnost. Mezić je polazio od detalja i gradio dalje, a Tartalja je polazio od cjeline. Radi se o modelu, imamo model pred sobom, imamo objekt koji treba interpretirati slikarski. Treba ga gledati u cjelini, a ne gledati pojedinačno pa graditi cjelinu. A da bi tu cjelinu shvatili, treba čovjek imaginirati, naći u tom objektu kao neki znak. Ta motiv vas na nešto podsjeća. Onda je rekao, možda vas podsjeća na neko krilo, možda na neki, na bilo koju stvar. Onda to crtajte, a ne taj
tog čovjeka koji vas sjedi pred vama. Slikate to krilo ili taj oblik koji, na koji vas to podsjeća. A tako slikajte i kad idete dalje u razrađivanje, sjene i svjetla stvaraju oblike, stvaraju forme. I te forme slikajte, a ne da slikate tog nekakvog čovjeka. To je bio moj život na akademiji, koji mi je ispunjavao sve. Zapravo drugog se jedva šta i sjećam. I kolega se slabo sjećam i bilo čega. Sjećam se samo toga šta mi je bilo tamo jedino i važno. Ne? Znači je život bio dosta oskudan u to vrijeme, moj vlastiti, niti je bilo novaca, niti je bilo bilo čega, niti za obući, niti za jesti, ništa, sve je bilo jako žalosno. Ali smo bili mladi jako, jeli, i imali smo tu ideju da idemo prema umjetnosti i to je bilo sve, to je bilo čarobno. Pa ja se danas nalazim u ateljevu Tartalja ili na akademiji i uvijek tvrdim da se tu nalazi dobri duh Tartalja. Sam atelje se nalazi u akademiji na 4. katu, na zadnji prozor u dugom jednom hodniku i on je na neki način zaštićen od čestih upada unutra. Jer je sam Tartalja bio čovjek koji traži uvijek jedan mir i tražio jednu koncentraciju, jednu samoću, jednu usredotočenost nekako. No, taj atelje je još danas isti onakav kakav je on gradio. Imao je jednu galeriju koju sam ja malo preuredio da mogu slike gore slagati. Imao je jednu malu prostoriju sa strane gdje on imao krevet i malu knjižnicu. Danas ja imam jako puno slika pa sam sve upotrebio za skladište na neki način. Danas su vrlo neatraktivni i vrlo obični. To je dolazak u atelje negdje oko 11 sati i onda se pripremim za svoj posao. Obično si skuham neku kavu i pokušavam nešto smišljati na tom svom platnu ili nešto raditi. Ono što je ostalo od prošlog dana, pretprošlog dana. Ako imam kakav zadatak, onda se na to koncentriram i to radim. Ne radim po par sati sa predasima u smislu... Čovjek zapravo stalno šeće u ateljevu. Ja ne stojite samo na jednom mjestu i da rišete. Ja se stalno gibam na neki način. I kako raste slika, tako ju procjenjujem. Ne? I onda idem doma ili jako nezadovoljan ili malo zadovoljan. Ili onda dođeš drugi dan sa strahom da šta sam to napravio kad pogledam. Nekad mislim pa ovo je dobro, a nekad negiram sve, idem ponovo skinem, idem na novo ili nekad dodam. To je jedan vječni posao koji ima u sebi jednu mukotrpnost, a ima i zadovoljstva. Evo, ova slika se zove Bez identiteta. Tu sam ja već bio i u Veneciji na Bienalu, tu sam već nešto vidio. Tu je već taj informel jako blizu, ali tu dolazi jedan egzistencijalni naboj, vrlo pesimistični, vrlo teški. I on zapravo uskoro prevladava, u mojem slučaju, skoro totalno prevladava u svemu što na slikama radim, jeli? I gasi se ta moja paleta koja mi je bila strašno važna i koju sam u samom početku volio. Čitali smo puno Sartra, čitali smo te egzistencijalističke pisce. Došao je tu Ionesco, pa je došao Beckett pogotovo. Jeli, sa tim silnim pesimizmima, sa tim nekakvim... Teško je to sada opisati, ali uglavnom taj informel je najedanput kod mene počeo strahovito tamniti, nekakva tama je prekrivala sve te stvari. Eto, ovo je jedna jako mala, ne znam koliko će se vidjeti, ali značajna fotografija u Parizu. Evo, tu sam, Julije Knifer i ja vrlo mladi. Ne znam treći koji je bio kolega s nama. To je bilo vrlo rane, negdje, ne znam koje godine, ja mislim prije 60. negdje u Parizu.
Ja sam se u to vrijeme dosta intenzivno družio sa Julijem Kniferom i on mi je predložio da dođem u jedno društvo meni poznatih kolega, jeli, koje se kao zvalo Gorgona, jeli, Gorgona. Naravno, znao sam i Vaništu i Jevšovara i Kožarića i Putara. Treba svakako reći da Gorgona nije bila slikarska grupa. Gorgona je bila konceptualna grupa. Kao što se zna, mi smo izmišljali razne projekte, mi smo diskutirali, mi smo se šalili, mi smo jako puno paradoksa izmišljali, jeli, iščašenja i takvih stvari. Evo jedna fina fotografija, ove dvije fotografije su vrlo značajne. To je Gorgona. To je soba na arhitektonskom fakultetu kod Vanište, jeli, koji nas je pozvao tamo. Ovaj lijevi podbočeni sam ja, ovo je Radoslav Putar. I mi tu nešto smišljamo i izmišljamo. Ovo to je isti ambijent te sobe na arhitektonskom fakultetu. Lijevo je Vaništa, ovo je Putar, ovo sam ja, ovdje je Kožarić. Evo, tu je Gorgona na okupu. Tamo smo se znali sastajati dosta često. 2-3 puta mjesečno, 1 put mjesečno i tako. Kad je bilo lijepo vrijeme, onda smo išli šetati, jeli, u Svetu Klaru ili Turopolje. 64. godine je bila moja izložba crnih slika u galeriji studentskog centra. I tamo sam na prvi put pokazao te sve moje crne slike na okupu. U tim crnim slikama koje sam radio ima vrlo malo sadržaja, ima samo nekoliko formi koje su isto nisu do kraja artikulirane. Recimo na crnoj, na duboko sivoj površini nalazi se nekoliko nepravilnih crnih kvadrata kao neki otvori u nešto još crnje, još tamnije, ili kao što smo govorili, kao u ništa, jeli ne. Uopće su forme, oblici na tim slikama slabo čitljivi i nisu, čak ako podsjećaju na geometriju, vrlo su nepravilni, oni su neka mekana geometrija, da ju tako nazovem. Ali nekad se javlja na njima poneki prorez svjetla, bijeline ili neki, kao neki zarez ili neka munja da je malo prošarala, ali vrlo minimalno i vrlo rijetko. Ili ja to tumačim kao neka naznaka da ipak duša hoće neko svjetlo, jeli, da čovjek ipak želi nešto svjetlo, a ne može prebivati samo u totalnom mraku. Iako je u to vrijeme, to moram reći, ja sam istovremeno dosta intenzivno pisao poeziju dok sam slikao crne slike i u toj mojoj poeziji, jeli, koja je naišla isto na dosta dobar primjer i prijem i otisnuta je u nekim časopisima književnim. Činjenica je da i u toj poeziji ima strašno puno mraka. Ja uvijek govorim doslovno o tami, govorim o mraku ili o tome kako gotovo nema ničeg drugoga nego mraka. Mislim da je poezija jedna od najprisnijih i najdivnijih umjetnosti koje postoje u slikarstvu, naravno, jeli ne. Ali nijedna nije toliko intimna kao što je poezija i toliko bliska duši čovjeka, ako je dobra. A nijedna umjetnost ne može biti tako isprazna kao što može biti poezija. Ili ako je loša, onda nije uopće ništa. A za razliku od slikarstva, ako je loša slika, barem postoji drvo i platno. Barem je nekakva konkretnost. Ako je poezija loša, onda je to ništa. Tako da je opasno i pisati poeziju. Evo jedne pjesme, ja ću pokušati da ju pročitam, koja jako korespondira sa mojim crnim slikama. Slika je vrlo kratka, zove se Mrtav. Licem utisnut u tminu, na tvojem ramenu, hladnom, nestvarnom, bez prosvjeda, mrtav blizinom. Doživljavao sam to slikarstvo tako da ja ne mogu iz toga izaći van, a zapravo je besmisleno da čovjek onda to i radi, da stalno ponavlja tu nemogućnost. I onda sam počeo o tome, s obzirom da sam i ovako i onako pisao, onda sam napravio jedan mali esej, ne baš kao esej, nego da si zapisujem svoje razmišljanja. Tako je nastao taj esej Nemogućnost slike,
kad hoćeš reći još o crnom nešto još istiniti, onda budu još crnji. Na neki način sam to onda posle likovno pročistio u grafikama kojima se to moglo fino napraviti sa mat crnom bojom i svjetlo i ovom sjajnom crnom bojom. To se u citotisku može, ali je i u samom ulju sam ja išao jedno i drugo, jedno i drugo. Tako, htio sam u tom tekstu reći da je to sve skupa jedna uzaludnost zapravo. E, ovo je jedna dragocjena stara fotografija, to je moj otac, kraj njega sam ja, ovo malo dijete, to je moja kćer, jeli kad je imala, ne znam, godinu i pol, vjerojatno i tako, snimano negdje u Novoj Vesi gdje smo stanovali, a ovo je još isto tako stara, ova ženska osoba koja se vidi, to je moja žena bila, Milena, jeli koja je s 40 godina već jadna umrla. Moja kćer je išla u muzičku školu, učila je svirati violončelo i kasnije je išla na akademiju i postala violončelistica i tako dalje. A ja sam u to vrijeme bio nosač, nosio sam taj veliki instrument, jer violončelo je veliki instrument, ona je bila dosta mala i trebala je to pomoći nositi. I onda dok je trajao sat, ja sam negdje u kafiću čekao. I pritom sam se zabavljao upravo s time da pišem te svoje ili da ponavljam te svoje stihove, da ih redigiram, da ih popravljam i tako dalje. Tako da je to bilo vrijeme vezano jedno s drugim, ostalo mi je u pameti ti satovi čela i te moje pjesme koje sam usavršavao kao u kafiću. Ja nisam pričao nigdje ni u svojem tekstu da sam zapravo prije nek što sam postao profesor na akademiji uvijek službovao i to u punom radnom vremenu, jeli. Tako da sam slikao uglavnom samo po noći, jer po danu sam morao biti u punom radnom, u Vjesniku sam radio oglase i plakate i šta ja znam, agencija za marketing. Ali nisam napuštao nikad slikarstvo, nego sam uz taj svoj posao uvijek radio, ali obično po noći, dosta kasno sam radio. To ima neke veze sa crnim slikama, noću su nastajale obično. 73. godine mi je izašla mapa tih grafika, zadnja mapa sa crnim slikama, mapa čisto crnih serigrafija, crno u crno. I to sam na neki način osjetio da više dalje ne mogu. Već je bilo dosta. Ne? I onda je, naravno, čovjek u sebi traži i onda sam naprosto, gotovo voljno, prestao tu crnu boju potrebno. Nisam uopće kupovao druge boje 10 godina. Onda sam kupio normalne boje, jeli. Rekao sam, idem postaviti neku mrdu prirodu, bilo šta, nešto, idem malo slikati. Ne? I to sam nekako htio posve slobodno, spontano naslikati i onda sam umjesto kista uzeo slikarski nož, taj špahtl, kako mi kažemo, njemački. Jeli, ne? I s tim špahtlom sam postavio te plohe i međutim to mi se na jedan put ukazalo kao nešto dobro s čim bi se moglo ići dalje. Jeli. On sam išao dalje pa sam neke figure, ali sve bez predloška i sve iz mašte. Samo mi je uvijek trebao neki, kao što ja kažem, posljedno u tekstu, poetski predložak mi je pretekst jedan. Ili će to biti figure, ili će to biti neki, bilo šta, nije važno, samo da se nešto slika. I onda sam našao taj, polako počeo slikati i našao sam nekakvi, da, ako čovjek smije prepotentno reći, neki svoj rukopis. Jeli. Onda sam u ovoj gradskoj vijećnici napravio jednu izložbu tih slika koje još nisu bile totalno u toj mojoj oslobođenoj gesti, ali su bile već blizu. A 81. sam onda u ovoj Muzeju suvremene umjetnosti, u galeriji gore na Gornjem gradu suvremene umjetnosti, napravio tu veliku izložbu, posle koje su me pozvali na akademiju za profesora, za docenta. Ne? Na toj izložbi je već to oslobođeno, jer to je već u svakom slučaju je to jedan vrlo, kako bi ja to rekao, slika zrač.
Slika mora zračiti, ne smije biti samo slika da ju gledaš i da bude tupa, ne, da ona nešto kao pokaže, nego ona mora zračiti. Makar je ona, nije, ona je statična jer stoje, nije pokretne slike kao film, ali ona mora zračiti da bi bila život. Uz tu izložbu, u 81. u katalogu je štampan tekst mogućnost slike kao kontrapunkt nemogućnosti slike. I u toj mogućnosti slike, je li ja govorim o tome, da mi je dosta i apsurda i tame i svih tih gorgonskih priča, je li ono što sam dugo živio i istrajao, dosta mi je svojeg asketizma i svega i da volim energiju događanja, da volim pikturu, da volim slikarstvo, da glasam za slikarstvo za koje sam prije rekao da je nemoguće. To je moj omiljeni motiv koji ja nazivam dvoje. Jeli? To znači muško i žensko, čovjek i žena, susreti, jeli? Susreti jednom riječju komunikacija. Susret ljudski, to je na neki način prestanak usamljenosti, prestanak one teške egzistencijalne apsolutne jedne bezizglednosti, to je ipak susret života. Ja sam uvijek rekao, u meni slikarstvo čeka da dođe gore. Ne? A 14 godina je bilo zatomljivano i gurano, ne. U nadi da ta crnina može govoriti nešto istinitije o težini života. Međutim, onda je to sad na kraju, te brane su popustile, i onda sam se ja upustio u to slikarstvo koje je onda stvarno progovorilo jednom prilično vehementnom gestom koja je postala moja gesta, jeli, s kojom sam mogao govoriti i govoriti o, najviše o ljudima, o čovjeku, o susretima, o svijetu, pa i o radosti života. Jeli, da nije život samo neka tuga. Ova je slika iz 88. To je dosta značajna slika za mene jer to nisu dvoje, nego to sam ja sam. Ja na neki način sebe prepoznajem u tome simbolički, ali je kraj njega jedna vrlo tamna ploha, pa se slika zove Čovjek i njegova sjena. Ta sjena je ono što čovjeka u životu uvijek prati kao njegov problem, njegov negativitet, njegov uteg ili ne znam kako god hoćete, svi to znamo, jedan njegov teret života, ili znači sjena je tu, ali je i ovaj vibrirajući život ipak ispred nje. Ja ne štedim boju jer mi treba boja da bi mogao tu svoju energiju plasirati i da bi ona bila isto tako uvjerljiva. Jeli? Ako je tanko, ono, to je nekako ne odgovara mojoj gesti, ne odgovara onom što hoću, ni toj vibraciji koju želim postići. Jeli? Dakle, boja kad je ima puno, ona ostavlja reljef, ona je u prostoru. A reljef ostavlja uvijek i, jer je u raznim smjerovima, ostavlja uvijek neke sjene prema tome otkud je osvjetljenje. Tako da ona uvijek živa, na svakom svjetlu je drukčije živa, svačate li. To možda nekog smeta, ne meni je potrebno. Važna je dinamika da se pojavi život, i to slikarski život, na slikarskoj površini, a ne život koji govori o životu nekom. Nego sam u plohi mora biti on autentični život. A to što je sad tu jedna figura, druga, treća, to je gotovo slučajnost jedna. Biblijske teme su se pojavile još prije kod mene, jer je postojao jedan prosvjećeni Franjevac iz Bosne koji je posjećivao zagrebačke atelje i pitao da li bi netko htio nešto napraviti na biblijsku temu. Meni je to bilo blisko dosta, pa sam mu to nešto i napravio. Ali najedanput se u meni pokrenula jedna mogućnost, kad već slikam, jeli, zašto ne bi uzeo nešto iz Biblije? Konačno, imamo još cijela zapadna povijest je umjetnost je vezana uz biblijske teme. Ima jedan vitraj u Zagrebu u Sopnici u jednoj Franjevačkoj crkvi gdje su bosanski Franjevci navještenje Marijino, dosta veliki, koji mi se čini ovako uspio i da nisam iznevjerio svoj vlastiti stav likovni u njemu. Eto, da.
Sad to manje radim, ali te teme me i dalje interesiraju. Još tek sanjam o tome da nešto svojega pravog uradim. Ja sam u starim, ne starim, kasnim danima drugčiji doživljaj života ne pokrenuo, nego došao do drugčijeg doživljaja života. Život je zapravo nešto neizmjerno dragocjeno i neizmjerno lijepo. Svijet je nešto neizmjerno fenomenalno lijepo. Priroda je toliko čarobna, ali ne u smislu Anzis karte gledanja, nego u smislu svoje strukture, svojeg bogatstva, svoje neiscrpnosti, svoje uvijek iznova bogatstva davanja života. Stvoritelj kad stvara život, on ne štedi, on stalno daje novo, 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 novo. To je tako da dubinski osjećaj svijeta i života je pozitivan. On je radostan, on je sa povjerenjem, on je na kraju sa ljubavlju. To je riječ koja se teško izgovara i ne treba ju izgovarati puno. To mijenja horizont, to mijenja život, mijenja posao, sve mijenja. Tako da je ove dve moje mogućnosti i nemogućnosti su paradigmatične i za mene samoga i za moj vlastiti život. Koji sad drugče gleda i drugče se ponaša. Ne? Više život nije pesimizam i mrak, nego je život radost. Bez obzira što ide kraju. I to je radost. Jer inače ne bi drugi došao.